Više od 100 mještana Pavinog polja revoltirani dešavanjima u osnovnoj školi Milovan Jelić od jutro su 7 sati blokirali su nastavu. Roditelji ne dozvoljavaju svojoj djeci da idu na časove dok se hitno ne smijene direktor škole Novak Novaković i nastavnik srpskog Janko Delić koji optužuju za samovolju i maltretiranje učenika. Neće ići do daljnjega dok se budu nalazili ovaki ljudi na ovakim položajima i njihovi pomagaoci. Zbog samovolje direktora škole Novaka Novakovića savjet roditelja je postao formalno, znači bilo kakve odluke, bilo kakve savjete, ono savjeta roditelja uopšte nije primao, radio je kako je on stio. Problemi su kulminirali nakon tragedije prije 4 dana kada je učenik 8. razreda ML nenamjerno slomio staklo na ormaru u kabinetu biologije, a direktor Novaković mu odredio novčanu kaznu od 200 eura. Učenik je zatim otišao kući i u svojoj sobi izvršio samoubistvo. Roditelji krive Novakovića za tragediju. Ovo je vrhunac svih njegovih nedjela. Zato smo se danas okupili, roditelji, da poručimo i ministru prosvete i predsjedniku opštine da je kraj njegovog gazdovanja u Pavinom polju. Inspekcijski nadzor je obavio glavni prosvjetni inspektor Miomir Andjić koji je od učenika 8. razreda i nastavnika dobio anonimne izjave o ovom slučaju. Kad se završi kompletan inspekcijski nadzor, sastavit ću zapisnik i preduzeću mjere u skladu sa zakonom. Za sada, znači, znate da je MUP vrši istragu i to je u toku. Znači, tek tada mogu da dam konačne rezultate. Gradonačelnik Bijelog polja Aleksandar Žurić je pozvao roditelje da omoguće djeci pohađanje nastave do završetka istrage. Ono što je naš, da kažem, posao, moj zajedno ovdje sa vama, nije da vršimo istragu, niti da donosimo odluke oko toga na bilo koji način, ali jeste da sjednemo i da se ljudski dogovorimo, bez obzira na to kako to zakonske norme nalažu, da porazgovaramo i o moralnom aspektu, eventualno o nekim stvarima koje imate samo da prokomentarišete, i to ćemo uraditi. Roditelji su, međutim, odbili ponudu, pa djeca ni sutra neće ići u školu. Gradonačelnik Žurić se obavezao da će stav roditelja prenijeti ministru prosvjete Slavoljubu Stijepoviću, nakon čega će u toku sutrašnjeg dana ponovo razgovarati sa roditeljima.